Pod geslom Milosrdnika Otacu, župi Gospe brze pomoći proslavljen je spomendan rođenja i krštenja sluge Božjega Josipa Štadlera, prvog vrh bosanskog nadbiskupa. Štadlerovo ime zauvijek je upisano u povijest crkve u našim krajevima, a podjednako je uspješan bio kao graditelj, profesor i duhovni pastir. Bio je veliki borac za dobro čovjeka, a većina se slaže kako je njegov najtrajniji spomenik Družba sestara služavki malog Isusa, koji je osnovao s ciljem pomaganja sirotinji i duhovnog uzdignuća crkve u Hrvata. Stvarno je toliko toga napravio da mi danas teško uspijevamo to obnavljati, ali ono što je najvažnije, ta njegova ljubav prema čovjeku, prema siromasima, to posebno značenje ima u ovoj godini milosrđa. Kada papa želi da u nama obnove ljubav prema čovjeku i ljubav prema Bogu i da mi otvorimo srce Božjoj ljubavi koja je prašta. I zato se radujem da možemo posebno u ovom procesu njegovog proglašenja blaženim i mi nadahnjivati se da možemo ostvariti se u ove godini milosrđa. Kako ističe kardinal Puljić, sluga Božji Josip Štadler nadahnjivao se moćnom Božjom riječju. U tjelovjenom Božjom riječju, evo upravo to želim na ovom narodu, da otkriva taj rudnik Božji, da Božju riječ iz čega će živjeti i nadu hraniti. Nema dvojbe kako je Štadler svojim primjerom mnogima pomogao pronaći pravi put, a pravi put pronašli su i brojni današnji gosti koji nisu mogli propustiti i obilježiti 173 godine od rođenja i krštenja sluge Božjega. Molimo da ga Bog što prije digne na čast oltara. Povodu toga smo danas došli iz Vočinja sa dva autobusa, njih stotinjak prijatelja maloga Isusa. Cijeli put smo se molili i došli smo ovdje nje Bogu slavu dati. Upravo Josip Štadler vjernicima u godini milosrđa može biti putokaz kako se traži, prima i gaji kršćansko milosrđe. Veza sa župom Gospe brze pomoći neraskidiva je. Sluga Božji Josip Štadler je zasigurno takav sin rođen u našem gradu, kršten ovdje u našoj župnoj crkvi, koji zaslužuje i naše pomnije upoznavanje i naše poštovanje i usuđujem se reći naše vjerničko čašćenje, budući je uistinu ostavio jedan trag izrazitoga vjerničkoga življenja, kršćanskoga svjedočenja i služenja kao pastira crkve. Josip Štadler umro je u Sarajevu 8. prosinca 1918. na blagdan bezgrišnog začeća. Sahranjen je u Sarajevskoj katedrali, a prilikom posjeta Bosni i Hercegovini 1997. godine na njegovu grobu molio je i papa Ivan Pavao II.